Nova objava Marije Šerifović na društvenim mrežama izazvala je brojne komentare. Pjevačica je snimila kako pleše sa sinom u zvukove pjesme I Want to Know What Love Is, beba je bila u nosiljci, a baš to je pokrenulo lavinu komentara. Maro, samo stišaj glazbu, preglasno je za bebu. Ovako samo štetiš bebinoj kralježnici. Nije ni malo ugodno. Kad vidim ove klokarice na večer, užas, treba ih zabraniti. Samo su neki od savjeta koji su prijatelji odmah napisali. Pa vi ste stvarno nevjerovatni. Objasnit ću vam jer sam sada nervozna. Baby Bjorn Mini je napravljen za bebe od 0 do 12 mjeseci i između 3 i 11 kila. Također najmanje moraju imati 53 cm. Svakako hvala na savjetima. Jedino bi vas možda naučila kako se zaista dobronamjeran savjet piše, ali zato trenutno nemam živaca. Što se glazbe tiče, ja mogu učim što je lijepa glazba od rođenja, jedino uzmi i spava kako treba. No ne brinite, mjerimo i decibele. U stvari, da skratim, gledajte vaše posla. U stvari, sikter. Za ostale, razumije se, ljubav, odgovorila im je pevačica. Ipak bilo je oni koji su shvatili da su pratili pretjerali, pa je tako jedna žena napisala: naš narod više od svega voli učiti druge, kako se beba njeguje, kako se odgaja, toga nam ne fali.